Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video na hrvatskom YouTube kanalu. Da, ovo je konačno prvi pravi video nakon skoro mjesec i pol dana. Znate, ako ste gledali prošli video, zašto nisam snimao, a ako ne, onda je taj video u opisu pod prijašnji video. A ako me ne čujete baš dobro, to je zato što upravo sada prolaze automobili, kako hoćete. I zato što sam malo prehlađen, pa ne čujete me baš dobro, ali to će se sve riješiti. No dobro, u ovom videu bih htio razgovarati s vama o jednoj temi koja se isprva ne čini tako zanimljiva, ali opet je vrlo zanimljiva i poučna. Riječ je o onoj kamuflaži za lice. Sad, postoje tri različita stila koja, iako su, kao što kažem, različita, rješavaju problem na isti način i to rade jako dobro. Sad, prvi je onaj klasičan što svi znamo i je onaj američki, a drugi je onaj korejski, južnokorejski i treći je britanski, jer Britanci uvijek moraju nešto biti istaknuti. No dobro, da idemo na američki. Američki je onaj koji prekriva cijelo lice, znači od vrha do glave do brade i vrati sve. Ali za američke u Drugom svjetskom ratu, ako ste gledali, vidite da imaju kao crno, samo crno ovako preko čela, od čela do brade, preko nosa i malo ovako ispod ovih očiju. Jer u biti što je glavni zadatak tim maskama, to jest toj kamuflaži, je da prekine ili barem izokrene, kako da kažem, da prekine prirodnu sjenu lice, jer ljudsko oko tijekom evolucije je naučeno da vidi pomoću te sjene lica u nekim stvarima koje mogu biti žive, a mogu biti i nežive. Zato bi imao čovjeka na Marsu i lice u oblacima. Drugi je onaj južnokorejski. Taj je onaj najjednostavniji, koji prekriva samo lice, a sastoji se od dvije crne i tri bijele, to je smeđe, ili u zimsko doba bijele crte. Prva crta ide od tuda pa sve tuda i tuda, i druga ide od tuda do tuda. I to je to što se tiče korejskog, no. A u britanskoj vojsci pak oni što manje te boje koriste. Znači samo uzet malo i cap, ali svejedno iznenađujuće dobro rješava problem. Tako da je to što se tiče i to. No dobro, i to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali nakon dosta vremena konačno nekim novim mojim videima. I da, vidimo se i bok, uživajte!